Učenici osnovne škole Tržačka Raštela, njih 380, skupa sa svojim nastavnicima, 15. april, dan svoje škole, kao i 25. godišnjicu osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine, obilježili su na poseban način. Uz priredbu gdje su učenici pokazali svoje vještine i dostignuća, svečano je otvorena i obnovljena fiskulturna sala, za koju je Ministarstvo obrazovanja Unsko-Sanskog kantona izdvojilo oko 20.000 maraka. Adina Darević, učenik iz 7. razreda osnovne škole Tržačka Raštela, iako voli časove tjelesnog odgoja. Nažalost, uvjeti u školskoj dvorani do sada nisu bili ni malo dobri. Nije bilo lijepo, bilo je, kako bih rekao, pod, bio je sav, kako bih rekao, ofrican, tu. Nekad smo išli van kad je lijepo vrijeme, a nekad smo igrali košarke i tako. Prije 14 godina kada sam došao ovdje kao nastavnik tjelesnog, prvi dan naravno ušao sam u salu gdje je sala bila u jednom jako lošem stanju kad je u pitanju izvođenje nastave tjelesnog odgoja. Škole u Pjanićima, Runici i Tržcu područne su i pripadaju centralnoj ustanovi u Tržačkim Raštelima, koja je izgrađena 70. godina prošlog vijeka, te do sad nije bilo ozbiljnijeg renoviranja. 72. škola je izgrađena i od tad je ova sala. Možete zamisliti u kakvom je ona stanju bila. Međutim, evo vidite i danas i sreću i radost svih uposlenika i učenika što će od ponedjeljka oni ipak da osjeti novo tlo pod nogama i da čast tjelesnog odgoja da odigraju onako kako trebaju, onako kako zaslužuju. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta je obezbijedilo 18.000 konvertibilnih maraka za renoviranje fiskulturne sale u Tržačkim Raštelama. Svakako da će ministarstvo i ostali u školama pomoći tamo gdje bude najhitnije. Za goste, roditelji i učenike održana je i priredba na kojoj su učenici kroz ples, igru i recitaciju pokazali šta su sve naučili u ovoj školskoj godini.